Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna. Buran je tjedan iza nas, a isto tako jedan važan vikend ispred nas. U nedjelju 2. svibnja u Borovu selu pored Vukovara obilježit će se 30. obljetnica stradanja 12 hrvatskih redarstvenika, 12 naših heroja koje su mučki iz zasjede pobili velikosrpski pobunjenici, a do dana današnjeg za to nitko nije kažnjen, između ostaloga i zahvaljujući vladajućoj hrvatsko-srpskoj trgovačkoj koaliciji. Večeras objavljujemo i neke ekskluzivne dokumente. Isto tako govorimo o situaciji ne samo u Vukovaru, ne samo u Borovu selu, nego i u Vinkovcima, i u Nuštru, i u drugim dijelovima istočke Hrvatske koji su medijski, ali i politički već godinama zanemareni. Zato večeras u našem studiju pozdravljam predsjednika Domovinskog pokreta Vukovarsko-srijemske županije, zastupnika u Hrvatskom državnom saboru, ratnog heroja Stipu Mlinarića Ćipu. Gospodine Mlinariću, dobroveče, dobrodošli u Bujicu. Dobroveče, Velimire, pozdrav vašim gledateljima. S nama je i dr. Davor Rajić, ugledni vinkovački kirurg i kandidat Domovinskog pokreta za gradonačelnika grada Vinkovaca. Gospodine Rajiću, dobroveče i vama. Dobroveče vama, gospodine Velimire, i vašim gledateljima. Idemo odmah na naš uvodni prilog, a imamo ih danas nekoliko, koji nije tipični uvodni prilog, nego je, kao što to mi volimo u Bujici objavljivati, nešto ekskluzivno. Večeras objavljujemo televizijsku premijeru jednog impresivnog spota, zapravo poruke izdajničkoj politici Andreja Plenkovića, koju je upravo pod takvim riječima objavio moj večerašnji gost Stipo Mlinarić. Andrej Plenković, koji ponižava hrvatske branitelje. Postoji li netko normalan tko još uvijek može misliti da hrvatska politika nije izdala branitelje i domovinu? Osuditi hrvatskog branitelja zato što je u ratu, braneći svoj grad, pobio pobunjene četnike koji su zarobljeni oteli pušku njegovom suborcu. Došli su iz Srbije paliti hrvatske gradove, ubijati nemoćne obitelji i dobili su što su tražili. Sada izdajnička politika prisiljava hrvatskog branitelja da nekoj tamo u dobici tog agresora plaća milijune kuna odštete koje on nema. To može samo izdajnička politika. Zamislite, ta izdajnička politika...
Toliko o judinim škudama. A potom, kada to doznamo i kada se napokon odlučimo riješiti ove izdajničke politike, ostaje nam graditi Hrvatsku iz početka. Malo po malo, korak po korak. Trajat će dugo. Gospodine Mlinariću, na početku odmah, a vezano i uz ovaj vaš spot, vi ste predsjednik Domovinskog pokreta za Vukovarsko-srijemsku županiju. Što vas je nagnalo da se ponovo bavite politikom ne samo u Hrvatskom državnom saboru, nego da posložite pokret u županiji koja je najviše ranjena u Domovinskom ratu? Pa ja sam, za razliku od gospodina Plenkovića i velikog dijela HDZ-a, 1991. godine stao od prvog dana u obranu svoga grada, svoje Slavonije, svoje domovine. I ja i moj pokojni brat. I sad sam, 2021. godine, ne gledajući svoj interes, došao tamo da promijenim stvari. Ne mogu gledati da mladi iz Slavonije odlaze po Irskoj, po Njemačkoj, služiti po staračkim domovima, a ne mogu ostati u svojoj državi, u svom gradu, u Vukovaru, u Vinkovcima, u Županji, u Iloku i u našim prekrasnim selima. Da to napušta, ovo je moja misija dobrovoljna, ja od ovoga ništa nemam, nisam kandidat za župana, nisam kandidat za gradonačelnika u jednom gradu, mogao sam biti da sam htio, nisam baš namjerno htio, čistog srca idem pomoć da napravimo bolje u županiji. Ja sam ostavio svoju obitelj, sam sam dolje u Vukovar. Danas mi je godišnjica braka, ovim putem supruzi čestitam godišnjicu braka, jer neću moći doći da je poljubim, vraćam se nazad za Vukovar. Ali ovu žrtvu ću napraviti zbog mladi, zbog mladosti u Slavoniji i nije mi krivo kao što mi nije bilo krivo ni 91. godine. Zbog čega ste u ovom sjajnom uratku Marina Topića politiku Andreja Plenkovića nazvali izdajničkom? Da ponovim pred svekolikom hrvatskom javnošću kako voli Andrej Plenković reći i rukama tri put ponoviti. Ja ću ponoviti danas kod vas u emisiji pet puta. Onaj ko digne u Saboru ruku za zakon o civilnim žrtvama rata ući će u povijest kao izdajnik hrvatskog naroda. Ako digne ruku za taj zakon gdje ćemo četnike plaćati 3400 kuna koji su ubijali po Hrvatskoj, koji su rušili Slavoniju, koji su rušili trećinu Hrvatske. Tko digne ruku i tko donese taj zakon u Sabor? A prošlo je prvo čitanje, da podsjetim vaše gledatelje. Dali ste im priliku radi naših žrtava, radi žrtava velikosrpske? To je druga priča. Naše žrtve, zakon o civilnim žrtvama rata postoji od 92. godine. Oni se sjetili 2021. godine, pa to smo vidjeli već u vašoj emisiji kad sam gostao prvi put. Da se ne ponavljamo, gdje sam razotkrio, gdje je Dragana Jeckov otvoreno rekla da je to zakon za njih. Gdje je Tomo Medved, Ante Deur, Đakić spustili glave u Saboru. Ja je nisam spustio i neću je spustiti. Što su napravili? Prvo čitanje zakona je prošlo u Saboru. Da vaši gledatelji znaju. I najavit ću ekskluzivu sad u vašoj emisiji. Nakon 3-4 tjedna treba je zakon doći, kao i svaki drugi zakon, nakon 3-4 tjedna dođe u drugo čitanje. Oni su ga zaustavili, jer sam uspio podići to u javnost i zainteresirati javnost. Oni čekaju da prođu lokalni izbori, da prevare ponovo ljude, da prevare umirovljenike, da prevare starije ljude, mlađe ljude, sve da prevare. Ovo je prevara. Pustit će zakon, sad ću vam reći kada, kraj 6. početak 7. mjeseca, jer Sabor zasjeda do 10. 7. Oni će ga pustiti kad masa ljudi bude na moru ili već u mislima na godišnjim odmorima i oni će ga progurati tada. Da su ga sad progurali, izgubili bi izbore, ali ja im poručujem odavdje, izgubit ćete ih i ovako. Gospodine Rajiću, dolazite iz Vinkovaca i kad Čipe govori o iseljavanju mladih ljudi, vi ste kirurg, čujem od vaših kolega čak iz Zagreba, da ste i vi imali ponude otići raditi od Emirata do Engleske, ali niste htjeli otići iz Vinkovaca, jer ste sjajni kirurg. Međutim, malo ste stariji od tih malo mlađih. Kakva je slika s tim mladima kojima Čipe govori, zbog kojeg ste se u krajnjoj liniji vi kandidirali?
Kakva je demografska slika Vinkovaca i u kojoj godini, evo, baš me zanima, ko je bio na vlasti u kojoj godini kada je najviše mladih ljudi iselilo iz Vinkovaca? Evo, ja ću reći da se mi u Domovinskom pokretu borimo protiv klijentelizma, korupcije i nepotizma. Protiv čega se HDZ bori u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ja ne znam. Osim protiv svih nas koji bi htjeli HDZ zamijeniti jednom boljom, pravednijom vlašću. Vukovarsko-srijemska županija je u gospodarskom i demografskom smislu potpuno opustošena. To nisu moji podaci, to su podaci Državnog zavoda za statistiku. Zna se da je naša županija Vukovarsko-srijemska u 2017. godini izgubila slovima i brojkom 5019 stanovnika. To vam je malo više od 3% od ukupnog broja stanovnika Vukovarsko-srijemske županije. Što se tiče broja poroda, i tu smo jako tanki. 2006. godine u Vinkovačkoj bolnici na ginekologiji rođeno je 2006. godine, odnosno bilo je negdje oko 1600 poroda, da bi 2010. godine spali već nekih 1257. A 2020. godine, kad se neki usuđuju govoriti o nekakvom baby boomu, mi imamo svega 690 poroda. Ko govori o baby boomu? Pa naš aktualni gradonačelnik, zato što je recimo 2020. godine 30 beba rođeno više nego 2019. Međutim, kada to kompariramo sa ovim porodima 2006. godine, kad je bilo 1600 poroda, i sada 2020. kad imamo 690, pa to je razlika gotovo 900 mališana. Pa gdje ćemo mi stići za 10 godina? Pa mi gubimo, znači na 10 godina to je 9000 mališana manje. O čemu mi onda govorimo? Zašto ste se vi uključili? Evo, vi ste tamo cijenjeni kirurg, situiran čovjek, sve na mjestu. I zašto ste se odlučili ići za gradonačelnika u tu utrku i još k tome kao kandidat Domovinskog pokreta koji je na udaru, jer osobno premijer prijeti da nikada nećete doći na vlast? Pa, znate šta, evo recimo sad zvučat će malo bahato. Ja sam takav čovjek da se krećem u širokom krugu ljudi. Ne družim se samo sa liječnicima, intelektualcima. Ima tu stvarno svakakih profila, jer za mene su ljudi. I ljudi mi kažu, ajde Davore, kandidiraj se da imamo za koga glasat. Za mene će glasat i lijevi i desni, i oni u centru. Jer jednostavno u Vinkovcima su ljudi izgubili nadu u bolje sutra. Da je tome tako, vidimo da se ljudi iseljavaju. Nema šanse tu za posao. Znači, svjedoci smo namještenih natječaja. U Vinkovcima, to je mali grad. Ne znam da li ima možda pa ima možda 30.000 stanovnika. Međutim, vi već u kuloarima, na ulici, u kafiću, na kavici, vi već 3 mjeseca unaprijed znate tko će biti na nekakvom natječaju koji će se 3 mjeseca unaprijed, odnosno kasnije, raspisati, tko će, zašto i kada biti primljen. Ko vodi takvu politiku? Takvu politiku vodi normalno HDZ. Znači, za nas je HDZ stranka koja je sinonim za korupciju, nepotizam i klijentelizam. I mi ustajemo protiv toga. A protiv čega oni ustaju, ja stvarno ne znam. Gospodine Mlinariću, ja ipak moram biti novinarski objektivan, pa ću pustiti i drugu stranu. Jer, na primjer, kandidat za gradonačelnika Zagreba, Plenkovićevog HDZ-a, Davor Filipović, tvrdi da vi niste Domovinski pokret, a ste vi takozvani Domovinski pokret, i vi, i Rajić, i Radić, i Škoro, i svi ostali. Pa ćemo mi sad eto pustiti da vidimo što je to rekao Davor Filipović. Takozvani Domovinski pokret, a zapravo trgovački pokret koji glumata domoljublje. Da, ići ću u koaliciju sa nacionalnim manjinama s kojima sam surađivao protekli mandat. Sada čini sve kako bi Tomislav Tomašević postao gradonačelnik Zagreba. Svako naše daj HDZ-u, SDP-u i Možemo i svim lijevima je ne za Hrvatsku. Kada pogledamo malo i ovaj spot o kojem se zadnji dana govorilo, u kojem se promoviraju neprihvatljive poruke. Znam da tu mi je dom, Maksimir Dinamo. Tim spotom se gospodin Škoro trajno diskvalificirao sa hrvatske političke scene. Čekat ću te, čekat ću te. Gospodine Mlinariću, dok ste vi bili u Vukovaru,
ja ne znam gdje je bio, recimo, stric Davora Filipovića. Znam da je bio kasnije kod Lagumđe u SDP-u i radio protiv interesa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Dajte prije, pitaću vas za takozvani Domovinski pokret. Kad ste se krstili vi? Sva 3 mjeseca i 2 mjeseca, vjerujem. A kad ste se krizmali? Sve na poredu. Kad? U 8. razredu, kad se krizma. Ja sad javno upućujem poziv kandidatu za gradonačelnika HDZ-a Plenkovićevog u Zagrebu, Davoru Filipoviću, da pokaže javnosti papire iz, recimo, jedne župe u Tomislavgradu, da vidimo s koliko godina se krstio i krizmao. Gospodine... Ma da odgovorim o ovome malom Pokemonu iz HDZ-a. Kako? Pokemonu, ovo što je skuplja Plenković oko sebe. Znate ono skupljenih? Bila je to igrica ona na mobitelu. Da mu kažem jedino, počinju istu tezu puštati koji za predsjedničke izbore. Već su počeli, izbori još nisu ni završili, da će Miroslav Škoro dovesti Tomaševića na vlast. Ja im ovim putem poručujem da će gore od Tomaševića da oni sami sebe dovedu na vlast. Jer oni su gori od svega. Oni su gori od svega. A jedini ko može u Zagrebu pobijediti Tomaševića je Miroslav Škoro. I zato ovim putem, evo, pozivam i sve branitelje koji žive u Zagrebu, a ima ih 180.000. Pozivam sve one čestite ljude, doseljene koji su došli u Zagreb živjeti iz Like, iz Imotskog, iz Hercegovine, ognjištarce, što ja kažem, ljudi koji su odrasli na ognjištu, koji znaju šta je ognjište. Pozivam ih da glasaju za Miroslava Škoru, jer on je njihov kandidat. On je rođen u Imotskom, ima Imotsko srce, a slavonsku dušu. Ali je širok i za ostale Hrvate. Vidjeli smo ga recimo sa Josipom Dabrom, koji je vaš kandidat za župana Vukovarsko-Srijemskog. Koji će biti župan. To vi kažete, to ćemo vidjeti, ja nemam ništa protiv. Dekanića nije teško pobijediti. To ćete mi vi reći onda zašto nije. Ali recimo Dabro, osim što je vaš kandidat, je i predsjednik zaklade Vrhbosanske nadbiskupije. Imao sam ga prilike, zapravo moji kolege novinari, snimiti, a mi pustiti, sa ljudima iz Posavine, sa gvardijanom Plehanskog samostana, koji HDZ nije 25 godina niti sa Bandićevom, Jelenom Pavičiću Kičeć, niti s bilo kime uspio obnoviti, ali eto, Domovinski pokret i to kaže da treba i ljudima sa Plehana pomoć. I našim posavljacima i svima ostalima. Prekinuli ste me bili, ja sam htio... Ja sam htio, osim što sam nabrojio ove čestite, poštene ljude, ja ih poznam i družim se sa njima po Zagrebu, svoje, što ja kažem, ognjištarce, Imoćane, Hercegovce, Dalmatince, Ličane, pozvat Posavljake, našu središnju Bosnu, pozvat sve građane Hrvatske, Zagreba, da izađu i da daju glas Miroslavu Škori. Je li je nacionalno osviješten, je li je Hrvat, je li se ne stidi toga, je li u crkvu ide i zato što ne stidi se svoje vjere za razliku od drugih. Prema tome, jedini ko može pobijediti da nam se ne dogodi da imamo tu neke aktiviste za gradonačelnika, financirani i školovani i stipendirani sumnjivim zakladama, pozivam da se izabere pošteni, čestiti Hrvat, čovjek, katolik, domoljub Miroslav Škoro. Gospodine Rajiću, vi ste htjeli nešto reći. Htjeli ste pojasniti razliku između Josipa Dabre, vašeg kandidata za župana, i Davora Dekanića, takozvanog Deksa. Ali prije nego što mi to odgovorite, dopustite, molim vas, dragi gledatelji, vidjeli smo da Filipoviću smeta Bad Blue Boys koji repa u Zagrebu. Zato ljudi odlaze iz Hrvatske. Možda on hoće da... Mogu je Filipović staviti Edu Majku. Ili, recimo, na primjer, u svoj spot. Eto, to ja njemu predlažem. Ali da vi vidite kakav spot ima Davor Dekanić Deks. Režija, molim, prilog 4. Spot se zove Da sam pauk, Deks, fit, Era Ojdanić. Ne, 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 ne.
Za one koje ovo još nisu vidjeli, a već smo jednom pustili, ali moramo ljude podsjećati, vidjeli ste ovdje kako kandidat kojeg je rukopoložio preko Marija Banužića, osobno Andrej Plenković, Davor Dekanić Deks, urla, skače, šarafi žarulje na stihove četničkog pjevača Ore Ere Ojdanića, ne znam ni kak se zove, ali mi je nebitan, koji je, kao što ste vidjeli u prilogu, a kasnije će to Čipo objasniti, slavio sa okupatorima prije klanja na Veleprometu i u Ovčari i drugdje, ali prije toga, evo, komentar Davora Rajića, kandidata za gradonačelnika Vinkovaca. Evo, dragi Velimire, znamo svi da slika govori više od 1000 riječi i takvi ljudi, takvog mentalnog sklopa su se našli jednom Stipi Mlinariću Čipi, jednom domovinskom pokretu osporavati domoljublje. I takvi bi da vode županiju i hrvatsku politiku. Ja mogu samo reći jednu riječ, sramota. A kakvi su do sad vodili? Kakav je recimo Božo Galić? Pa to je gospodin koji je 1991. godine, znači na prvim višestranačkim izborima, bio na listi SDP-a. Tko to ne vjeruje, može uzeti Vinkovački Novi list i na sredini tog lista vidjeti sve kandidate SDP-a. Znači, to je čovjek kojeg zanima samo fotelja. Čovjek nema nikakvih ideala, a na mjestu župana je već 30 godina. A po čemu ga možemo pamtiti? Samo po aferama. I ono još prije, jer vidim da će iskočiti s fotelje Stipo, ja želim da se on prvo malo smiri nakon što su ovo vidjeli. Ima li razlike između Galića i Bosančića, recimo? I s druge strane, zapravo kako ljudi reagiraju? Vidjeli smo, na primjer, Filipović zamjera jednom sinu hrvatskog branitelja, reperu, a to je reperski stil, na nekim stihovima, pljuju po spotu koje je napravio Škoro, a s druge strane ovo skrivaju. Skrivaju da slušaju njihovi kandidati četničke pjesme i taj odnos prema navijačima je također zanimljiv. Neću o Vukovaru, to bi mogao pitati Čipeta, kako se progone Bad Blue Boysi tamo, ali kako su upropastili, recimo, nogometni klub Cibalija? Nogometni klub Cibalija prvenstveno je upropašten od strane HDZ-a. Znači, to je klub koji ima igrački kadar, koji ima i stručni kadar, međutim, opet se uplela politika, HDZ-ova politika, gdje je aktualni gradonačelnik u vodstvo kluba namjestio, znači, svoju rodbinu, i normalno je da je to sve, da su to sve podobnici koji ne znaju voditi klub. I zato je Cibalija tu gdje jeste. Međutim, kada mi preuzmemo vlast, mi želimo ponovno vratiti Cibaliju u hrvatsku, prvu hrvatsku nogometnu ligu, gdje je njoj i mjesto. Jer po čemu se Vinkovci sada uopće prepoznaju? Jedino, isključivo po Vinkovačkim jesenima i po ničem drugom. Vinkovački klub, znači naša Cibalija je naš brend. I ona se, jednostavno se moraju stvoriti svi preduvjeti da se ona ponovno vrati u prvu ligu gdje je njoj i mjesto. A to se može napraviti, ima sredstava, ima znanja, ima ljudi koji su je spremni preuzeti. I prije nego apsolviramo ovaj dio emisije, odnosno Filipovića, Filipović je imao cijeli niz afera vezanih uz Hrvatske šume ili je sudjelovao u zataškavanju nekih, kao što su čak i seksualno i drugo uznemiravanje žena. E sad ja vas pitam, je li vas čudi da je recimo Dekanić uhljebljen u tim istim hrvatskim šumama, da svime je ravna Banožić, a vrh naravni gospodar svega je Tomo Čuljak i Šumica? Kažu i u vicu, dođeš u šumu kao običan građanin, a izađeš kao ministar. Znači, sve je tu rečeno, sve se tu zna, naši građani imaju, znači pošto sve znaju, imaju priliku 16. svibnja jednostavno sa kemijskom olovkom promijeniti staro ovo stanje i dovesti jedne nove ljude koji će to stanje promijeniti. Gospodine Mlinariću, kako ste vi doživjeli ovu feštu Vinkovačkog HDZ-a, ma gdje je bila? Ja sam je doživio. Dobro ste u pjesmi opjevali neki pauk, paučina, šta je to? To je neki Era Ojdanić, ali dajte vi ljudima recite gdje su oni kadrovi. Dakle, HDZ, ovi mladci, pionirček i ovog Plenki Muna pjevaju šta pjevaju, ali čiju oni to pjesmu pjevaju i ko je onaj tip što je pjevao o velikoj Srbiji prije nego što je nastao mali pauk?
To je četnik koji je došao poslije pada Vukovara, poslije masakra, to je snimana taj snimka iz Veleprometa. Tamo je ubijeno u jednom danu 800 i nešto ljudi, u tom Veleprometu istome. I oni slušaju njegovu pjesmu. Ja govorim o onom koncertu u Vukovaru što ste prikazali 1991. To je bilo u Vukovaru, to je bilo slavlje nad pokoljom Hrvata. To je bilo slavlje, proslava za Ovčaru, za Veleprometa, za Borovo Komerc i za sve. To je bila proslava. Sad ti HDZ-ovci. Pa što vas to iznenađuje, mali pau, kako se zove? Šta vas to iznenađuje? Pa imali ste Josipu Rimac, do prije par godina vrtio se njezin spod i pjeva uz narodnjake. Pa HDZ i to je. Pa s kim koalira? Pa sa SDSS-om. Pa šta SDSS sluša? Pa istu glazbu koji oni. Pa oni su isti. Oni su isti. Ali oni ali ja sam došao u Slavoniju da im tu paučinu potrgam. Da im potrgam tu paučinu kroz izbore 16.5. Josip Dabro će biti novi vukovarsko-srijemski župan, Ivan Penava će biti gradonačelnik Vukovara, doktor Rajić će biti gradonačelnik Vinkovaca. Zato sam došao da tu malo paučinu i njihovo šarafljenje tih žarulja, da je to malo poremetim. Jučer sam imao baš bliski susret sa cijelom svitom HDZ-a koji su došli u Vinkovce. Slučajno sam naišao sa mladim volonterima koji ovim putem pozdravljam i zahvaljujem se za volontiranje u Vinkovcima gdje su mi pokušali minirati listu i na stotine načina u svim jedinicama gdje sam predavao od općinskih do gradskih do županijskih lista. Kako minirati? Vraćat nazad, ne valjaju formulari, nakon dva sata zovu, valja sve, vratite nazad. Ono, maltretiranje je najjače. Ja sam sve hrabro stoički podnio. Zovnio sam volontere, njih 8 je došlo, prepisivali smo tu listu. Vi ste na listi za županiju? Ja sam, samo na listi za županiju, ali vratili su gradsku listu Vinkovaca. Od 1200 potpisa tražili su da ponovo prepišemo potpise. Ja sam rekao, ok, prepisat ćemo ih. Zovnio sam volontere i išli smo prepisivati. Kad smo tome, nakon 3 sata me zovu, ne treba, vratite liste nazad, ne trebate prepisivati. Mi smo opet vratili kulturno liste nazad i otišao sam s tim mladima popit piće na Korzo i kad smo krenuli prema stranci pješice, ide svita, ja izlazim iza ugla, 6 kamera i Andrej Plenković izlazi iz gradske vijeće, tamo iz grada, poglavarstva, Vinkovaca, on, Banoži, Medved, Milas, Božo Galić, cijela svita, Bosančić, cijela svita izlazi. Kad je vidio, malo mu je grč stao, kad je vidio mene na licu, ja sam došao kulturno, se pozdravio. Zašto mu je stao grč na licu? Pa rekao mi je, kaže, puno mi u ovom kežu mi izgledaš puno mlađe, kaže, u saboru mi kaže, izgledaš kaže, puno ozbiljniji, puno stariji. Štekica, ja sam samo rekao, došao sam ovdje da preorem Slavoniju s dubokom brazdom, da se posije u plodnu zemlju, plodno sjeme i da promijenimo ovo. Kako je s potpisima radio Bosančić? Jel možda to znate? Pa, ja ću reći za njega. Neka kaže Rajić. Ja bih se najprije iskoristio priliku zahvalio svim našim članovima, simpatizerima, volonterima, što su u jednom rekordno kratkom roku skupili 1200 potpisa. Više nam nije trebalo i tu smo stali. Međutim, evo jedna znači, slučaj koji je jedan kroz jedan istinit. Tajnik našeg domovinskog pokreta nije mogao pristupiti polaganju lovačkog ispita ako nije prethodno potpisao za HDZ. Znači, oni tako skupljaju potpise. Znači, ravnatelji škola... Ucijenjuju ljude. Znači, ravnatelji škola, ljudi u javnim ustanovama jednostavno moraju donijeti potpise od svojih zaposlenika. Zašto ljudi to trpe? Pa to je mobing na ljudima. Dat nekom listu ili dvije liste da ti mora donijeti ispunjene. Cijelo vrijeme sam na terenu i među ljudima. Ljubinkovčani su, ljudi su govorili, žena me donijela listu, mora me popuniti da bi vratila sutra na posao. Pa, mislim, oni inače i svađaju, imaju običaj svađati, to je interesantno, Vinkovčane i Vukovarce. Zato je Domovinski pokret ovdje opet poslao jednu domoljubnu poruku hrvatskog zajedništva. Ovo je možda i prvi puta da je netko iz Vukovara, iz Vinkovicovaca zajedno u studiju kod dva brata. To je, mislim, meni osobno lijepo vidjeti. Imam mnogo prijatelja u Vinkovcima, supruga mi je iz Vukovara, ali mi je ružno kad sve skupa zbrojimo kako su ljudi ginuli, borili se, kako se hrabro Nuštar držao.
Oni su posvađali Vinkovce i Vukovar svojom politikom. Svojom politikom su posvađali političari među sebe, su oni kao to napravili. Ja nikad, mi smo u Vinkovce gledali i 91. Pomoć dobijemo od njih i dobivali smo, pomagali su koliko su mogli. Tako i danas ja uopće ne pravim razliku među Vukovara, Vinkovaca, Županje i Loka. Ja volim svaki grad isto i svako selo isto volim. A koliko oni vole taj kraj, možda najbolje govori kako se sjeku šume. Naše nacionalno bogatstvo u zapadnom Srijemu, gospodine Rajiću. Malo to oni rade na jedan čudan, netransparentan način. Nažalost, šume se sjeku, izvoze se one gole sirovine. Jedno što proizvode, to su peleti. Ništa drugo. Znači, rasprodaja našeg nacionalnog bogatstva za sitne novce. I zemlja srpskim poduzetnicima, to je... I mađarskim. I mađarskim u Baranji. Kupuju Mađari masovnu zemlju u Baranji, a Srbi kupuju zemlju u Slavoniji. I što se događa? Vidim sada kad sam na terenu. Slavonska sela su prazna uz granicu. Gdje koji starčad da ima? Pa svako ko drži do nacionalnog interesa, ko se predstavlja da ima domoljubnu politiku, pa prva brana je svake države na granici, naseljena granica, sela naseljena, bogata, gdje ljudi žive. Vi ako imate na 10 km praznog prostora gdje nema ni jednog čovjeka, pa može vam takva granica je propusna. To ni jedna država ne radi, da se zapravo sa sumljivim stranim kapitalom koji se možda pere novac kod nas da se kupuje zemlja. To ni jedna država na svijetu ne bi dozvolila osim Hrvatske. Svaka bi država pitala porijeklo toga novca. Ako srpski kapital dolazi u Hrvatsku, porijeklo toga novca. Je li se taj novac pere kroz Hrvatsku i kupuje se zemlja ili što je to? Reže, molim vas sad Telop 2 prvo da vidimo, pa da gospodin doktor Rajić prokomentira recimo koaliciju za županiju, iako ona ima utjecaj i na procese u gradu. Evo ovdje vidimo cijeli niz, jedna velika kobasica različitih stranaka od HSP-a, preko liberala, HNS, HDZ, BUS, HSU. Vidimo i SDSS, predvodi to Stanimirović, on je ispred Banožića tamo. Što vi možete reći o toj javno-nejavnoj prikrivenoj koaliciji HDZ-a i SDSS-a? Pa stvari su isplivale na vidjelo. Znači, vidimo da je HDZ jedna obična trgovačka koalicija udružena sa SDSS-om. Mi znamo tko je osnivač SDSS-a, to je gospodin, možemo uvjetno reći gospodin, ratni zločinac Goran Hadžić. Normalno je da mi sa takvim ljudima ne želimo imati nikakvog posla, u nikakve koalicije ne želimo ulaziti niti sa HDZ-om, niti sa SDSS-om. To je bjelodano, to je jasno. Međutim, dragi gledatelji, HDZ osporava ovaj Plenkovićev HDZ da postoji trgovačka koalicija. Mario Kapulica, njegov intimus, čak nastoji da taj pojam se zabrani u javnom diskursu. Milorad Pupovac je to, vjerovali ili ne, taj pojam trgovačka koalicija označio u Novom listu kao nešto što je, kako on kaže, antisemitizam, pa je onda dobio malo porepo od Marija Radića i Miroslava Škore. Međutim, volio bih da Pupovac objasni riječi vlastite zastupnice iz Negoslavaca, Dragane Jeckov, da vidimo što je Dragana rekla, jel ona možda spominjala neku trgovinu. Ovaj mandat nije bio nikome lagan. Dali smo sve što smo mogli od sebe, pregovarali smo i dogovarali. Gotovo da smo trgovali. Ali zna se zbog čega. Zbog naši na području gdje žive naši. Vrlo je jednostavno. Nastavit ćemo tako i u buduće. Gotovo da smo trgovali. Zna se zbog čega. Zbog naši trgovali. Gospodine Mlinariću, optužili su vas da ste zapravo vi neka trgovačka organizacija, optužili su vas da se njih ne smije, da se lažno njih naziva trgovačkom koalicijom i sad imamo članicu te vladajuće koalicije koja
svojim biračicama vidimo, ne znam gdje je ovo nastalo, negdje u istočnoj Slavoniji, kao da su sirote žene malo manje inteligentne, pa im ona im crta zašto mora trgovati sa Plenkovićem i HDZ-om. Što vi kažete na ovaj dokaz gdje oni priznaju da su hrvatsko-srpska trgovačka koalicija? Pa ja bi, nemamo cijeli snimak, vjerovatno, ili možda nije sniman, ali ja sam ubjeđen u to da je njima Dragana Jeckov objašnjavala da će zapravo i one, i njezini, i njihovi muževi lijepo koristiti, da su oni istrgovali sa Plenkovićem i sa HDZ-om, da će njihovi muževi i one same dobiti kroz civilni zakon o žrtvama rata mjesečno primanje od 3400 kuna. To je njima Dragana Jeckov objašnjavala, da se isplati ići sa njima u koaliciju, jer će biti nagrađeni za agresiju na Republiku Hrvatsku i ponizit će hrvatski narod. To je ona njima objasnila i dobro mi je objasnila i vidim da je to dobro istrgovala. Tako da oni su, što se toga tiče, trgovci broj jedan, ja bih rekao, u svijetu. Da oni imaju veto. Oni imaju u tri svoje ruke veto na Plenkovićevu vladu. A kako u praksi izgleda takva trgovina, vidjet ćete sad na najmorbidnijem mogućem primjeru. Redakcija Bujice dobila je dokument sa potpisom ni manje ni više nego predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, koji je, pazite sad, odbio financirati obljetnicu u Borovu Selu koja je za dva dana. Desno je dokument, dakle, temeljem zamolbe Vinkovačke udruge specijalne policije Hrabrih Krpelja za pokroviteljstvom, kaže u zaključku od 14. ovog mjeseca Plenković, mi prihvaćamo pokroviteljstvo, znači prihvaćamo naslikavanje i sve što ide u red s time, ali pod točkom 2 kaže, ali Vlada Republike Hrvatske ne preuzima nikakve financijske obveze. Gospodine Mlinariću, oni ne žele financirati 30. obljetnicu obilježavanja masakra nad 12 hrvatskih redarstvenika. Koji su uzgled rečeno sa područja Vinkovaca, gdje su ispeli svoju paukovu mrežu. Ne žele to financirati, a financiraju sa 100.000 kuna proslavu Dernek u Srbu. Prošle godine vlada Andreja Plenkovića je dala 100.000 kuna za obilježavanje Derneka u Srbu. A to će naš Ante Prkačin dobro objasniti što su napravili tamo u Srbu, što je se tad dogodilo i što financira Plenkovića vlada. A za Borovo Selo ne daju ništa, ali će doći tamo. Doće tamo. Zamislite koji su to licemjeri. Nitko, jedan je čovjek odgovarao u Borovu Selu, dobio je 3,5 godine. Jedan čovjek za 12 mladih života od 2.5. je, znači, rat počeo u Vukovaru. Svako ko drugačije kaže je izdajnik nacionalnih interesa. Rat je počeo 2.5. ubistvom 12 redarstvenika u Borovu Selu. Dragana Jeckov, što pokušava i SDSS, a nažalost bojim se da će uspjeti sa HDZ-om to progurati, pokušavaju 25.8. nametiti da je počeo rat u Vukovaru i ovo. Ne. 2.5. 12 nevinih mladića, policajaca, ubijeno. Možemo i Josipa Jovića, možda i krvavi uskras je početak rata. Ja govorim za istočnu Slavoniju. Ja govorim za istočnu Slavoniju. Govorite za istočnu Slavoniju. Za istočnu Slavoniju. Govorim za područje... A za cijelu Hrvatsku je to krvavi uskras? Krvavi uskras, normalno. Nažalost. Ali i sada će ti doći u 2.5. HDZ-ovci. Kao svake godine isto. Treba gnjusan zločin koji treba osuditi. Niti su ga osudili, 30 godina su imali priliku. Niti je tko odgovarao, nego što sad ove godine se još događa? Ne, ove godine će te koji su ih ubijali, 12 policajaca, će i HDZ plaćat 3400 kuna. Jedno od 8 do 9000 je to ljudi. A šta su našim umirovljenicima napravili? Nadam se da će naši stariji ljudi shvatiti. Covid dodatak su im dali koji su im trebali dati prošle godine, kad su sve države Europske unije dale svojim građanima za pomoć, oni i sad isplaćuju, evo čuo sam sad baš kad se vozio iz Vukovara prema vamo, da isplaćuju prvu ratu Covid dodatka. Našim umirovljenicima mrvice sa stola daju Covid dodatak, a ove agresore koji su razrušili Hrvatsku će plaćati mjesečno 3400 kuna. Možda bi bilo najbolje da izaslanik Plenković, jer se on neće usuditi doći u Borovo Selo,
pokloni, da zapravo odnesu vijenac kod mauzoleja Šoškočanina, kad već ne daju novce za komemoraciju. Ma tu je, ja ću biti sad u ovoj vašoj emisiji možda i dosadan. Jednokratne novce da su i dali, kod mene ih ne mogu oprati. Ne smije proći zakon o civilnim žrtvama rata. Dobro, da ti dosadni, ljudi dobiju potoke novce mjesečno koji su razorili Hrvatsku. Dobro, ali novaca za obilježavanje u Borovu Selu nema. Gospodine Rajiću, kako će Vinkovčani na ovo reagirati? Ovo je jedna odbijenica, ali dajte mi recite što sve se financiraju, kakve sve udruge tamo kod vas. A, evo, sad, nema se novaca za masakrirane Vinkovčane u Borovu Selu, ali se ima za šta? Jako se puno novaca ima za izbornu kampanju i vlastitu samopromociju. Znači, mi imamo i portale i ljudi prate vijesti. Znači, naš gradonačelnik je 800.000 kuna podijelio našim umirovljenicima, dajući im nekakav dodatak, nekakvu uskrsnicu u iznosu od 200 do 400 kuna. 890.000 kuna podijeljeno je razno raznim kulturnim i kulturno-tehničkim udrugama i nekih 115-120.000 kuna udruzi pčelara. Sve se to radi, znači, sa našim novcima, novcima svih naših građana, a u cilju isključivo vlastite samopromocije. Međutim, naši umirovljenici, ljudi koji su prošli svoj radni vijek, nisu ni glupi ni naivni. Oni jako dobro znaju tko je njih doveo na egzistencijalni rub, koji ih je doveo do prosjačkog štapa, i ovo malo prašine što im je gradonačelnik bacio u oči, ja sam siguran da im neće zamagliti vid i da će oni 16. svibnja zaokružiti kandidate Domovinskog pokreta, a ne one koji su ih praktički uništili, da kopaju po kantama za smeće. A i takvih vidimo dosta. Idemo sad na reklame. Sve za najbolju modnu kombinaciju. Sve za djecu. Sve za uređenje doma. Sve za nezaboravnu zabavu. Sve što tražiš od sigurnog šopinga i više. Navrati u Westgate. Eto nas natrag u studiju Bujice. S nama su ljudi iz istočne Hrvatske, Stipo Mlinarić-Ćipe i Davor Rajić. Gospodine Rajiću, kad govorimo o tim financijskim malverzacijama u Vinkovcima i drugdje, interesantno je kako, recimo, u Dubrovniku je gospodin Vlahušić svojedobno imao problema radi nekih transakcija sa Perom Vičanom, a ovdje Božo Galić prebaci nekome, recimo, u Ilok 2,7 milijuna kuna, nikome ništa. O pozajmicama Vinkovačkoj televiziji Hrvatsko-srpske trgovačke koalicije da i ne govorimo. Što vi kažete? Pa jednostavno, svaka država nastoji razvijati demokraciju, vladavinu prava, ljudska prava. Nažalost, vidimo da naš premijer Andrej Plenković se ponaša po onoj francuskoj l'état c'est moi. Znači, želi kontrolirati i pravosuđe i zakonodavnu vlast. Znači, sve živo se nalazi u rukama jednog tistog čovjeka. To je prepoznato i to neće proći. Zna se, recimo, da se novac županijski od strane našeg župana Bože Galića posuđivao privatnoj tvrtci. A sve u cilju nekakvih dobrih namjera, pošto privatna tvrtka zapošljava jako puno ljudi, pa da ne bi propalo, izašlo se, znači, raditi nekakav posao za koji oni nemaju kompetencija. Znači, postoje banke koji daju kredite. Ne može župan davati kredite privatnim tvrtkama. Međutim, on je to napravio, tvrtka otišla u stečaj, a Vinkovčani, znači, županijski proračun ostao bez 3-4 milijuna kuna. I nikom ništa. Gabriela Žalac, svi je komentiraju, ona je još iz europskog dijela svoje sad već bivše političke karijere bila vrlo bliska sa Andrejom Plenkovićem.
Pa bilo je... A on kaže da je on pošten, da on nema veze s nikakvim aferama. Pa bilo je, koliko me pamćenje služi, jedno 13 ministara koji su bili bliski u prethodnoj vladi s Andrejom Plenkovićem, pa ih je posmjenjivao, među njima i Gabriela Žalac. Znači, u HDZ guši medijski prostor svakim danom sa svojim aferama. Ko se više sjeća Gabriele Žalac? Poklopilo je podrum brojanje novca, poklopila je Klinska kraljica. Uvijek neko novi ispliva. Te afere postanu ono, zastarjele. Ljudi oguglaju. Oguglaju svaki dan. Običan čovjek nema od čeg živjeti. Ljudima je puno, oni se šprdaju s ljudima umjesto da povećaju u mirovine konstantno, sad ono mizerno, ko milostinju dijele umirovljenici. I to pred lokalne izbore. Pa što je bilo ti prošle godine cijele? Mislim, je li to neki oblik političke korupcije zapravo? Možda nije ona protuzakonita. Da, nije protuzakonita, to je legitimno. Ali, to je toliko pokvareno. Do srži je pokvareno. Do srži je to pokvareno. Pustiti prošlu godinu da se ljudi pate, ne htjeti im pomoć. Djecu im potjeraju evo, iz vaše kraja u Irsku, a njima 200 kuna. I to prije je izbora. Da nije bilo izbora, ne bi im dali ni sada. Ne bi im dali ni sada. Znači, drage moji umirovljenici, ne bi dobili ovaj COVID dodatak da nije lokalnih izbora. Ko što ga nisu dobili prošle godine. Ok. A sada ćete, dragi gledatelji, vidjeti kak izgledaju te šumice gdje se dogovaraju, recimo, u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ali i drugdje, tko će biti ministar, gdje će se uzeti neka lova, kako će se sjeći šuma, kako će se srpskim poduzetnicima dati zemlja. Ima jedna šumica. Čudna šuma je to. Tresla se zemlja celi dan. Ne zna s kim igra ko. Dođe tigar zvani kan. Čudna šuma je to. We'll be right back.
Gospodine Rajiću, hoće li se Dekanić Deks zvani Oradeks ljutiti što nije bio u ovom spotu, ide li on u Šumicu? Ja mislim da će naš kandidat, gospodin Josip Dabro, bez nekih velikih poteškoća, ako ne u prvom, a onda u drugom krugu, sigurno pobijediti gospodina Dekanića. Jer HDZ je u očajnom stanju, to je stranka koja se u svojoj utvrdi, znači na istoku Hrvatske, praktički raspada. Jer vidimo da oni bolje kandidata od Deksa nisu mogli naći i to jednostavno sve govori. A Bosančić možda će tražiti potporu na virtualnoj tržnici? Tržnica, skupljao potpise na tržnici Vinkovaca. Tako je to na tri mjesta. Znači, tržnica grada Vinkovaca je ruglo grada Vinkovaca. Znači, eto, rat je završio 95. godine. Znači, imali su dovoljno vremena. Dovoljno vremena. Ako je gospodin Penava mogao riješiti tržnicu u Vukovaru, pa mogli su oni riješiti tržnicu u Vinkovcima. I to je nešto što je samo održivo i što donosi prihod gradu. Ovo što oni prave, biciklističke stazice, stazice za pješake, sportske terene, dječje igrališta, od toga nema ništa. To treba, ali to nije dovoljno. Kakva tržnica, takav gradonačelnik. Baš tako. Gospodine Mlinariću, za kraj, kako ste vi doživjeli ovu... Ja sam se smijao, bili ste, vidjeli ste. Zašto ste se smijali? Kad vidim ovaj... Bili ste ljuti danas, bili ste mirni, nemirni, sad se smijete na kraju. Šta je ovo? Pa kad vidim te HDZ-ove sve afere, kad vidim to, te ljude koje ste prikazali u tom spotu, mislim, nažalost, smijem se, trebalo bi se plakati. Jeli, kad vidimo ko nas vodi ovih 20 godina od 2000. godine ovdje, pa to je stvarno za plakati. Zašto vas je... Čuo sam danas, niste mi htjeli vi reći, ali rekao mi je jedan vaš zajednički poznanik. Zašto vas je zvao Ante Deur i molio da ne idete u Bujicu? Pa ja nikad ne prepričavam privatne razgovore, pa neću ni sada. Se boje Borovog Sela i ove neprave? Pa boje se oni, boje se oni gubitka, ono što će im se dogoditi, boje se gubitka izbora u Županiji. Josip Dabro u drugom krugu dobija Županiju. Doktor Davor Rajić dobira Vinkovce. Ćete vratiti mlade ljude. I Penava dobiva Vukovar u prvom krugu. I to je to. Hoćete vratiti mlade ljude u... Bez mladih ljudi sve je nula. Sve je ništa. Znate da Z1 vraća čak i vaše Vukovarce. Rekao si prije emisije da je... Evo, iz Južnoafričke republike vratio se... Jedan ja Zadro. Sam vratio... Ajde, dođi Zadro da te vide. Evo, on snima emisiju. Dođi. Ali da... Znači, ode čovjek rođen 91. Bio je beba, ode u Južnoafričku republiku, završi tamo akademiju ja filmsku. Ja mu oca poznam. I evo ga na kameri Z1 televizije. Šuker, zoomiraj ga. On tamo, eto, malo nešto radi. Ja mu poznam oca Tihomira, kojim ga ovaj putem pozdravljam iz Vukovara. Vozio je motore, bajker je u duši, znam ga. Ali kako si ti vratio jednog kamermana? Ja sam vratio Srećka koji trči, kandidat je Domovinskog pokreta za grad Sisak i pobjedit će u Sisku. Telar. Srećko Telar. A Markuš? Markuš? Markuš je župana. Napola Vukovarac. Ali to je za župana. On, Markuš, uzima županiju. Veliki dio. Ali pa vi iz Domovinskog pokreta ste vrlo zanimljivi. Znači, prvo ste tamo radili probleme, vi i Markuš. Toj bandi četničkoj ste radili probleme 91. i sad opet nekakvoj koaliciji 2021. Niste baš mirni. Ni vi, ni Markuš, ni mnogi drugi. Mi smo rođeni za borbu. S time ćemo i završiti. Hrvatice, Hrvati, bili su ovo pobjednici, Davor Rajić i Stipo Mlinarić Ipek. Kako god to krenete, u politici i izvan nje, u profesionalnom životu, u ratu, ja se nadam i u politici. Najava za kraj, nisam zaboravio 4. gardijsku brigadu, ali kako nas televizija Jadran prenosi ponedjeljkom, u ponedjeljak ćemo imati nešto iz Imotskog, nešto iz Splita, imat ćemo jednu ekskluzivu iz Zadra i tako dalje i tako dalje i sjajne goste. A u 21.15 samo na Z1 televiziji ovaj petak i sljedeći petak veliko sučeljavanje svih onih koji trče za grad Zagreb. U studiju Z1 televizije na sučeljavanju koje slijedi za 15 minuta moći ćete vidjeti Davora Filipovića iz HDZ-a, Joška Klisovića iz SDP-a, Jelenu Pavičić-Vukičević
iz stranke 365, Vesnu Škare Ožbolt, koja je nezavisna kandidatkinja, Miroslava Škoru iz Domovinskog pokreta, Tomislava Tomaševića iz Možemo i Zvonimira Troskota iz Mosta. Ne idite nigdje drugdje, kao što vidite, najobjektivnija televizija koja svima daje prostor je Z1 televizija. Doviđenja.